ko ili što su demoni? Jesu li dobri ili zli? Stvaramo li mi demone? Svi ste vi čuli za demone, mnogi znate o njima, puno iz literature, raznih filmova, a neki su i vidjeli ili doživjeli njihovo djelovanje ili uticaje. Manji broj ih je imao prilike i vidjeti. Ja neću ulaziti u podjele i nazive raznih vrsta demona i negativnih entiteta, nego ću ih probati sagledati iz drugog kuta gledišta. Želio bih pojasniti svima koji me čitaju ili gledaju preko YouTube kanala Kvantni um zašto sam odabrao ovakav pristup. Piše Jasmin Ljubunčić, autor teksta koji slijedi. Temeljna odrednica mog pristupa proizlazi iz kineske poslovice koja glasi: ako svojim pristupom ne postižeš željeni cilj, ne mijenjaj cilj, mijenjaj pristup. Internet je pun raznih tekstova, svjedočanstava. Isto vrijedi i za video medije. Nekada ima interesantnih i relevantnih podataka, a nekada su to samo prevare kako bi privukle publiku. Ja sam odabrao drugačiji pristup. Bez puno navođenja izvora i spektakularnih snimaka koji se samo prenose na svoje stranice ili YouTube kanale, ja sam odabrao propitkivanje već objavljenog. Dakle, tako ćemo i ovaj put. Demon ili starolatinski daemon znači božanski duh ili genije, no s vremenom se to izvrnulo i stvorila se riječ demon. Sada dolazimo do kontraverze kod dijela ljudi koji me prate. Naime, neki ne vjeruju u duše i vječni život, ali vjeruju u demone i duhove. Neobično, zar ne? Vidite, i demoni i duše su eterična tijela i jedni i drugi mogu biti hiroviti. Ljudi su takvi kakvi jesu i za svoga života često mijenjaju svoja raspoloženja i ponašanja. Nakon smrti, ako zaglave u ovoj realnosti, ne očekujte da će mijenjati svoju narav, pogotovo ako su preminuli tragično ili nasilnom smrću. Njihova duša treba energiju da bi se materijalno manifestirala ili zaposjela nečije tijelo, što je rijetkost, ali je moguće. Obično pomiču predmete ili stvaraju zvukove. Kako kažu izvori, ovdje ostaju jer nisu razriješili svoju sudbinu ili su ljuti što su morali ostaviti fizičko tijelo. Stručnjaci za takve fenomene navode da često te duše ostaju iako su bili jako zli ili ovisnici o opijatima ili je prema njima napravljena teška nepravda. Diljem svijeta razne skupine vjeruju u duše, put duše i život duše nakon smrti, ali isto tako vjeruju da se prema dušama pokojnika treba odnositi sa poštovanjem. Pali anđeli ili nefilimi. U knjizi Henokovoj postoji dio koji se nalazi i u kršćanskoj Bibliji, a odnosi se na pale anđele.
Oni su bili anđeli, to jeste bestjelesna bića u odnosu na nas. Na starom aramenskom jeziku njih su zvali Elohim. Da pojasnim po prevodu od profesora Maura Biglinija, riječ Elohim nije jednina i ne znači Bog, nego množina riječi i doslovno znači oni koji su sišli sa nebesa. Dakle, kao što i piše u knjizi Henokovoj, njih 200 sišlo je sa neba i 20 vođa vodilo je po 10 drugih nebeskih bića, kako piše u knjizi Henokovoj, pobunjenih anđela. Oni su bili besmrtni i odrekli su se astralnih tijela i materializirali se te imali odnose sa ženama na zemlji. Tada su nastali nefilimi. Nadalje, ta bića podučavala su ljude ratovanju, liječenju, sadnji biljaka, astrologiji i astronomiji i mnogim drugim stvarima, ali ono nama najvažnije, učili su i zazivati duhove i borbu protiv demona. Da, dobro ste čuli, zazivanju duhova i borbi protiv demona, što implicira da su oni već postojali na ovoj, ali i drugim planetama ili duhovnim dimenzijama. Oni su stvarni i to piše u svim religijama. O nefilima nećemo, jer nisu sada tema, nego idemo dalje. Razna eterična bića, da bi bila u našoj dimenziji, moraju imati naše tijelo. Mogu ga dobiti na više načina. Ako se duša dobrovoljno preda entitetu da zauzme tijelo, ili ako je duša u tijelu slaba pa se ne bori za svoje tijelo. Slabost duše može biti emotivna bol ili sklonost opijatima ili suicidu. Tada entitet ulazi u tijelo kao mi u neko vozilo. Njemu je cilj stvoriti što više tijela kako bi lutajući entiteti zavladali ovom realnosti. No i oni su u tijelima ranjivi. Pošto je sve frekvencija i oni su frekvencija i određeni zvukovi im smetaju. Smetaju im i određene materijalne stvari koje su nama jestive, ali njima smrtonosne, odnosno izbacuju ih iz zaposjednutih tijela. Naravno, mogu i pozitivne duše povremeno zauzeti tijela ako je potrebno spasiti nekoga ili nešto. Ako ste bili u kršćanskim bogomoljama, vjerovatno ste zapazili negdje kako i anđeli svjetla i anđeli tame imaju isto oružje. Prikazani su sa mačevima, što implicira vječnu borbu između dobra i zla. Bore se dakle na istoj ravni, istim oružjem, upamtite to. Razna bića proizlaze iz istog izvora. I tama i svjetlo izvorno su iz prvotne kreacije, samo su počeli razvoj drugačije. Tama je cilj svjetla, a svjetlo želi probati tamu. To vam je objašnjenje zašto povremeno padnete u iskušenje i sagriješite, bez obzira koliko vi želite biti dobri. To je iskustvo i učenje koje je korisno da možete sagledati šta je dobro, a šta zlo.
Vidite, kada bi svi bili dobri, bili bi mirni i ulijenili bi se, a pojava zla vas tjera na promišljanje i napredak. Okrutno zvuči, zar ne? Netko smrću najmilijih postane isti kao onaj koji je zlo počinio prema njegovom najmilijem. A netko postane bolji i trudi se popraviti društvo i sebe. Utvare su kreacije našeg fizičkog tijela, odnosno uma i svjesnosti. Utvare nastaju kada ne znamo naći pristup rješavanju nekoga cilja i rezultat su naših frustracija pa i mržnje na kraju krajeva. Probat ću na primjerima pojasniti. Nosite kutiju sa svježim kolačima koje želite pokloniti osobi koja vam se sviđa, no toj osobi vi se iz nekog razloga ne sviđate. Ona ne želi primiti te kolače i vi te kolače i dalje držite u kutiji jer ne želite dati bilo kome nego isključivo toj osobi. Prolaze dani i kolači ne da ne postaju jestivi, nego se pokvare i zaudaraju i njihova konzumacija bi dovela do strašnih posljedica. Tako vam je i sa ljubavlju. Ako je ne iskažete pravoj osobi i ona to ne prihvati, pa ljubav bude obostrana. Osoba koja ostaje povrijeđena može stvoriti iz mržnje utvaru koja onda čini zle stvari. Utvara nestaje u ovom slučaju kada osoba koja ju je stvorila ili izgubi interes za drugu osobu ili postigne svoj cilj. Treći slučaj je smrt jedne od tih dviju osoba. Utvare se hrane energijom, a zlo stvara podosta energije. Imamo mnogo vrsta raznih demona ili entiteta koji se hrane našom energijom, kao što se i mi hranimo materijom ili energijom okoline ili dobrim ili lošim emocijama. Goa. Neki je zovu i Go ili Goa, ali u suštini radi se o nekoj tamnoj tvari koja je bila čak i u Marvelovom filmu Spider-Man. Ta tamna energija navodno je došla iz svemira gdje obitava jako, jako dugo. Hrani se svim vrstama energija, i pozitivnim i negativnim, ali sama njihova svrha postojanja baš i nije nikome u potpunosti jasna. Jedni tvrde da ta vrsta višedimenzionalne ravni jednostavno samo tako živi, to jeste preživljava, dok drugi misle da tako skuplja informacije kako bi postala superiorna u svim ravnima. Pretpostavlja se da je na naš planet stigla prije oko 16.000 godina. U svim religijama i mitovima dobro uvijek pobjeđuje zlo, no što je dobro, a šta zlo, teško je razlučiti jer svi žele biti u pravu, a niko nikada ne pokušava razumjeti drugu stranu. Po svemu što znamo, energija je neuništiva i samo se može transformirati u nešto drugo, pa tako je i sa dobrim, ali i zlim.
tako i sa dušama i sa demonima svi se moraju sporazumjeti kako bi nestali razlozi sukoba. Toliko za sada o ovoj temi. Ako vam je se svidio ovaj video, ne zaboravite da pritisnete like i pišite nam ako imate neke ideje koju bi temu željeli da obradimo. Hvala svima.